Amor Smailagić učenik je iz Maglaja. Njegovo zanimljivo pismo predstavljalo je Bosnu i Hercegovinu na međunarodnom natjecanju. Pa napisao sam prvo šta je to u stvari kapetan. Zatim sam napisao šta sam htio biti, ali onda sam napisao šta bi to značilo za mene. Amor već duže vrijeme njeguje tradiciju pisanja pisama. Ovo prvo mjesto za njega znači puno. Ovo je za mene jedan veliki moment, ne znam kako to da izrazim riječima, eto. Stvarno sam ponosan na sebe. Drugo mjesto osvojila je Franka Azinović, učenica osnovne škole Petra Bakule iz Mostara, koja kaže kako često piše pisma, ali ih nikad ne pošalje. Pa ja sam pisala o jednom svom izmišljenom rođendanu koji se dogodio meni u sadašnjosti i ja sam pisala sebi kao 45-godišnjakinji da ga nikad ne zaboravi i sjeća li ga se uopće. Svjetski poštanski savez 1971. godine po prvi je put organizirao natjecanje u pisanju pisama za mlade. Do danas je milijun mladih ljudi sudjelovalo u ovom projektu. Cilj je potaknuti razvijanje umijeća pisanja pisama i širenje prijateljstva među mladim ljudima u svijetu.